Dobar dan. U ovom videu ću pokazivati kako se u biti koristi aplikacija Songbook aranžer ili PA Songbook, ali može potražiti kao Songbook aranžer na internetu. Znači, ovo je lista koju sam već prethodno dobio sa klavijature, a to ću vam pokazati kako to ide prije nego krenemo. Znači, možemo importirati sve čak i žanrove, znači koji se nalaze tu u lijevom uglu. Znači, vidite, tu postoje već žanrovi koji su navedeni u klavijaturi, znači možete ih unutra izraditi, ali možete ih samostalno ovdje. Ono što je najbitnije, znači da idete prvo na zelenu ikonu i ovdje izaberete u biti uređaj klavijaturu koja će se sama prikazati nakon to što je spojena kablom na mobitel. Druga stvar, znači imamo opciju load. Ta opcija load u biti očitava onu listu koju ste vidjeli tamo. Znači ona se u biti očitava iz Songbooka klavijature. Znači kad uđete u Songbook, u desnom dijelu uglu imate gore opciju save Songbook as txt i taj file stavite u mobitel i kad pritisnete ovdje morat ćete pronaći taj file i učitati ga. Znači kad kliknete na sljedećem ekranu da li se on nalazi u dokumentu u mobitelu, izaberete dovoljno da ga pritisnete i on će se učitati. Nakon toga ugasite aplikaciju i samo je ponovo upalite. Kad je upalite, u biti ćete imati tu listu već gotovu, znači koja je bila unutra, i tu možete krenuti onda raditi. Znači kad je aplikacija prepoznata, u stvari klavijatura prepoznata ovdje kod settings, onda će vam u biti sve dalje raditi. Znači ono što je najbitnije, ova aplikacija spaja klavijaturu samo u momentu kada stisnete bilo koju pjesmu. Znači prvi puta je dovoljno da stisnete pjesmu i aplikacija se automatski spoji na klavijaturu. Nakon toga znači se siguran da je ona spojena i možete dalje raditi. Znači vidite kod nekih pjesama već postoji tekst koji možete tu gore zoomirati sa ove dvije, znači zelenom i crvenom znači možete smanjiti, povećati kako vam paše i odgovara. Tu možete kontrolirati znači direktno povlačenje prsta prema gore i varijacije koje su preko ovog teksta, znači možete bilo koju variaciju da pritisnete, automatski će se na klavijaturi promijeniti, i isto tako i STS koji su tu u zadnjem redu, vidite, isto tako će se očitavati i STS-ovi. Znači to je brzi pristup odatle. Druga stvar, znači možete dodavati genrove, to znači žanrove koji ne moraju tipično se zvati po nazivu ovoga, znači po žanrovima, možete staviti tu nazive po ritmovima, znači da li se radi dvojkama, da li se radi o rumbama, znači možete staviti na taj spisak što hoćete. Dovoljno je da tu gore upišete recimo rumba i pritisnete add, ovo je narančastu tipku, i ona će se pojaviti na ovoj listi. Nakon unosa ovog žanra isto bi bilo dobro znači da restartate aplikaciju, zato da se osvježi ovaj gore meni, jer ove tu pjesme su sad sve prikazane, međutim postoje ovaj meni, kad tu pritisnete u biti dobijete listu različitih svih tih žanrova koje imate upisane tamo. To znači kad izaberete jazz, pokazat će vam se samo one pjesme koje se nalaze u jazz, ili ako pritisnete recimo znači nekakve begin ili dvojke, izvinjavam se, ja to ne vidim iza ovog mobitela koji snima. Da, to je što se tiče toga. Znači da možete tu u biti korigirati si te žanrove kako vi želite. Ovo tu u biti služi za refreshanje ovog ekrana, znači da vam se refresha ovaj dio. Ako želite tražiti, vidite svaka pjesma ima svoj broj. Ako želite tražiti, dovoljno da upišete naziv pjesme, znači gore u samom startu, kad čim počnete pisati neka slova, automatski će vam se pokazati već to što se nalazi u
žanru, znači sve pjesme koje imaju veze sa slovom T ili po nazivu, znači ako pišete nešto što tražite sigurno, znači kao što je recimo naziv pjesme, onda vam se odmah pokaže naziv pjesme. Druga stvar je, ovdje imate još na ovom prednjem ekranu ovaj lokot gore. Taj lokot u biti otključava ove ikone koje se nalaze desno, to znači da možete tu brisati pjesme. Ako stisnete na kantu za smeće, ono nestane, a ako stisnete na olovku, ona će biti vam dozvoliti da mijenjate, vidite, znači genr u kojemu se nalazi pjesma, to znači da možete staviti drugi, recimo da ih prebacite u pop, da joj date drugi naziv ili da upišete tekst koji se nalazi tu. Ili da stisnete download lyrics i onda će se u biti ta pjesma automatski skinuti sa interneta. I nakon toga možete stisnuti save i ta pjesma će se pojaviti tu, znači imat će tekst i sve. Za neke pjesme sam već to uradio. To je druga mogućnost, znači gdje se u biti može mijenjati sadržaj koji se već nalazi u mobitelu. Kad to stisnete lokot, opet će se zaključati, znači i opet je sigurno za upotrebu. Ovaj plus, u biti drugi, on u biti vam služi tome da unosite pjesmu koja se nalazi na listi, ali nova je. To znači morate upisati isti broj ovdje gore koji se nalazi u klaviaturi. Ako je pjesma broj 968, onda ćete upisati 968, njezino ime, u stvari genr koji se nalazi i onda njezino ime, znači pjesma se zove nekim nazivom i ovdje upišete tekst. Znači ispremite. Sad ako tekst nemate ili nešto, možete upitati bilo što, stisnuti save i nakon toga možete na listi, znači u kojoj ste to dodali, naći tu pjesmu i onda ponovo editirati, znači u ovom smislu da stisnete edit i onda ćete tu pjesmu moći, znači, skinuti tekst sa interneta ako niste prethodno upisali. Sljedeća stavka koja je ovdje još bitna, znači je ova tu crvena ikonica koja vas vodi u biti u user ritmova. Znači da si možete skratiti put i ovdje možete ubaciti ritmove, tako da možete mijenjati ritmove prema vašoj želji. Znači ako stisnete favorit 1, ovdje će se otvoriti, znači, stranica sa 8 dugmića, ili isto tako ako vidite kad, znači, piše stil broj 1, kad mijenjam stranice, onda vidite da dole piše u biti stil 24, znači sve dalje i dalje. U svaki od ovih usera stane 40 stilova. Znači, kad se vratimo nazad, vidite koliko ih ima favorita i svaki od njih ima po 5 stranica. Isto tako, znači, ima i ova druga strana. Znači, tu su svi useri i možete u te usere isto tako upisivati. Sad kako ovo funkcionira? Vi kad stisnete bilo koju tipku, klavijatura će vam prebaciti na ekranu stil. I vama je samo ono što u stvari trebate napraviti je da zadržite prst i upišete ime stila i stisnete tipku save. To znači da ako se radi o nekakvoj rumbi, dovoljno da upišete rumba ili nebitno je, znači, kakav je naziv. Ja ne vidim baš trenutno iza ovog mobitela. Rumba, znači samo stisnete save i vidite tu već piše rumba. A možete to i mijenjati ako ponovo zadržite, ali isto tako, znači, za svake od ovih vrijedi već to. Ne trebate ništa save raditi, niti ništa, nego dovoljno da promijenite user i isto to radite i za drugi user. Kratak pritisak, klavijatura će vam prebaciti, zadržite prst, napišete ime stila. Znači, to je u biti brzi prijelaz da možete mijenjati stilove odatle. Ono što se u biti u aplikaciji interesantno je da se ne mijenja ekran na klavijaturi. To znači da ako vi pritisnete sad neki stil, izaberete neki stil, vama na klavijaturi će se promijeniti samo stil na ekranu, bez obzira gdje se vi nalazite. Da li ste u performansama, da li ste u globalu ili bilo gdje,
stil će se promijeniti automatski. Znači vi to ne trebate vizualno biti na tom ekranu s kojim radite. Druga stvar još koja je tu interesantna, znači ova zelena, smo objasnili. Save MIDI device služi za spremanje trenutnog uređaja koje je gore, dovoljno je da to uradite jedanput, klavijatura će sljedeći put sama tu biti gore, tako da nije potrebno ulaziti u ovo, nego je dovoljno da samo stisnete bilo koju pjesmu, znači sljedeći put, dovoljno da stisnete samo pjesmu, ona će se automatski spojiti na klavijaturu. Znači nema potrebe više puta. Ovo je sljedeća ikona, znači ove žute boje, kad stisnete tu, u biti piše vam gore sound. I ono što možete tu u biti upisati je dovoljno da pogledate brojeve koji pišu tu ispod. Znači isto je princip kao i kod ritmova, imate 3 usera ovdje, imate 3 usera s ove strane, znači sve ukupno 6 usera po 5 stranica na koje možete stavljati zvukove. Vi u biti kad otključate ovaj gore lokot, možete upisivati u ovaj dio ispod, vidite broj, to znači možete upisivati zvuk koji je na klavijaturi, vam isto piše broj, odvojeno zarezom 0,05, recimo 0,002. To znači da taj zvuk koji je tu će se automatski aktivirati na ekranu i vi dovoljno da napišete što piše pod tim zvukom na ekranu i dobit ćete naziv. Znači ono je dovoljno da zaključate to i možete mijenjati znači druge. To je princip da mijenjate zvukove u useru. Ali isto tako, kao što ste vidjeli, ja sam upisao 127, broj koji je vidljiv na ekranu, to znači svi user zvukovi imaju ispod sebe broj. I taj broj je dovoljno da prepišete tu ispod i automatski će se prebaciti zvuk. One klavijature na kojima ne vidite, morate to u globalu otključiti, piše show program number, znači ta opcija u biti otključava da vidite broj zvuka u klavijaturi. Ako se radi pak o performansama, što je česti slučaj, da želite mijenjati performanse, onda u biti ovdje možete, ja mislim da se performanse upisuju još 16, znači umjesto ovog tu ćemo upisati 16,002, recimo 002. To je broj recimo zvuka i ne treba čak upisati 16,00, nego mogu upisati samo 16,2,2 i upisati ovdje ime performanse, znači koja recimo se nalazi tu pod tim brojem na ekranu klavijature. Performanse mogu imati znači brojeve 16, 17 i do 16, 17, 18, 19 čini mi se kod nekih klavijatura, tako da morate paziti da vam taj broj bude uvijek prvi, jer 127 poziva ono što je u biti user zvukovi, a 16, 17 i 18 koji su prvi ovi brojevi vam pozivaju performanse. To znači da u sljedećem slučaju recimo želite nešto iz drugog usera, performanse, nešto ili iz drugog keyboard seta, morate upisati neki drugi broj, znači koji je vezan za to i tu će možda pisati neki drugi naziv ovoga instrumenta. Znači da možete recimo imate tu sax, dovoljno da upišete sax, znači onda će ta performansa ili keyboard set se aktivirati pritiskom na tu tipku. Neovisno je da li su tu sad user zvuk ili performanse ili keyboard set, znači svejedno će raditi. To je u biti brzo pozivanje zvukova ili nekih performansi da direktno sviraju u klavijaturi. Ono što je tu bitno još je da u helpu pročitate i kao što to vidite što mora biti postavljeno na kanalu 1 i kanalu 2. Znači control i user ili upper 1 bolje reći. Upper 1 ili performance. To znači da vam ta dva kanala moraju biti tako namješteni u MIDI inu. To znači da mobitel šalje zahtjev klavijaturi da nešto uradi na ta dva kanala.
Znači kontrolu ili izbor zvuka. To je u biti općenito u globalu ovako i imate opciju delete, to znači ova kanta za smeće. Kad stisnete delete song, onda dobijete upozorenje da ćete obrisati sve pjesme i sve što je u biti u songbooku trenutno. Znači obrisat ćete praktički kad sljedeći put upalite aplikaciju, sve ovo će nestati. To je u slučaju da nešto testirate ili griješite ili nešto tako. Najzanimljivija stvar je to što bi bilo dobro da odmah prvo uradite, da ako nemate ovaj tekstualni file iz klavijature, da sami upisujete nekakav broj koji ste sigurni da postoji u songbooku i kad to spremite takvu pjesmu, znači možete testirati da li vam klavijatura se spojila preko MIDI adaptera i da li vam sve radi. To znači kad stisnete, klavijatura će nakon u prvi put spajanja malo sporije spojiti u roku nekakvih 5-6 sekundi, dok sljedeći put će trenutno znači aktivirati bez zastajanja. Znači kad stisnete, automatski će se prebaciti brzo. Vrlo jednostavna aplikacija, znači ne košta puno, možete je naći pod imenu Songbook aranžer na Google Playu. Aplikacija trenutno još nije dostupna za ove Apple iOS uređaje, ali s vremenom će biti to. Ovo je trenutno samo za Android. Hvala lijepo što ste gledali i pozdrav.